Duhovna obnova i mir ono su što je potrebno svim vjernicima, osobito u ovo preduskrsno vrijeme. Tako su se brojni Brođani, hrvatski branitelji, predstavnici policije i članovi obitelji poginulih u Domovinskom ratu okupili u Brodskoj tvrđavi kako bi sudjelovali u pobožnosti križnoga puta. Središnja korizmena pobožnost jeste pobožnost križnoga puta u kojoj pratimo Krista u njegovu hodu kroz muku u smrt do uskrsnuća. I upravo je to zapravo ono što označava i naš životni hod, da je to hod puno puta i trnovit i kroz teškoće života i križeve, ali uvijek vodi u radost života. Ovim križnim putem već niz godina nastoji se odati počast onima koji su dali ono najvrijednije, svoje živote. Ova molitva ne samo za neko prošlo vrijeme i za neke prošle ljude, nego da dok vrednujemo to prošlo u Domovinskom ratu na čem počiva Hrvatska država, da dotle isto tako molimo da ona po nama i da joj mi dajemo doprinos da nas živi u istinu što boljim životom. U molitvi za svoje suborce sudjelovali su pripadnici brojnih udruga proisteklih iz Domovinskog rata s područja cijele županije. Imamo tu i gosti, znači udruge i gardijskih brigada, budu tu gosti iz prve brigade i sedme brigade, bit će znači udruga treće gardijske brigade, ovdje znači HVIDRA iz Bosanske Posavine, obitelji poginulih, nestalih, roditelji poginulih, tako da su znači sve udruge iz Domovinskog rata zastupljene na ovom križnom putu. I svi se oni svake godine iznova vraćaju. Meni to puno znači, pošto sam vjernik, pripadnik se i Franjevačkog reda i općenito mi korizma cijela ova priprema za Uskrs, meni puno znači. Mogu reći da se jako ugodno ovdje osjećam, da osjećam nekakav mir i da se iznova, kako sam bio prvi puta, iznova se vraćam sad na svaki ovaj križni put branitelja. Nakon pobožnosti križnog puta položeni su lampioni kod spomenika poginulim braniteljima ispred kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić-Mažuranić, te kod spomenika djeci poginulo u Domovinskom ratu.